izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste vidjeli oglas da prodajete cijevi? Da, izvolite. A hoćete mi reći koje su to cijevi? Kvadratni cijevi. Imate one okrugle, kao za... Ne, nema okrugle, imamo samo ove kvadrat. A znate što sam ja mislio? Znate onaj instrument saksofon? Da? Pa sam mislio cijev za saksofon, crkla mi je pa... Ali pošto je kvadratna, ne mogu napraviti kvadratni saksofon i trubu. Pa, može li od toga, znate li? Ne znam, ja mislim da ne može. Pa čekaj, zašto je namjena tim cijevima, hoćete mi reći? Recimo, koriste se prilikom gradnje zgrada. Onda prilikom, recimo, ako hoćete da napravite ispred kuće, znate, od loza i od, recimo, od kivije ili od nečeg drugog. A da, to su one šuplje, veliko, ja? Da. Ono za napolje. Jeste, samo što nisu okrugle, nego kvadratne. Kvadrat. Pa ima okrugle, pa ima pravougone, zavisi koji hoćete. A znate što sam ja mislio? Da je to cijevi za trubu, za instrumente, znate, Ja sviram, pa mislio da sam onaj saksofon pukao mi je, pa ona cijev, znate li? Da. Od njega pa sam mislio da se to može zamijeniti ili da se nekako... Ne može. Izvinite onda pa... Ništa. Da, ako nađe neđe prijatno.